Kakvi su sad rezultati? Evo tek je jedan dan prošao, ali možda se već nešto može osjetiti. Pa sigurno da je od tog trenutka od kad sam namjestio, već od jučer da sam se osjećao drugačije, osjeća se neko olakšanje i danas je drugi dan. Mislim da, kažem, možda je preuranjeno sada za neke ocjene završne, ali u svakom slučaju osjećam se dobro. Jeste li se odmah isti tren osjećali bolje, baš nakon namještanja onih prvih par minuta, kakav je osjećaj bio? Pa je, mislim da je to baš tipično za to namještanje atlasa tom tehnikom. Odmah čim sam ustao i prošetao po prostoriji, odmah se osjeća jedan osjećaj ugode i olakšanja. Jeste li danas radili možda kakve vježbe? Trenutno ste na odmoru, je li ima aktivnosti sportske na odmoru ili samo ležite i kupate se? Pa s obzirom da sam na odmoru, ali na aktivnom odmoru, a da je izrazito vruće, bio sam danas u 5 ujutro već na Marinu trča, zato jer je stvarno dosta vruće, bilo 29 stupnjeva ujutro u 5 i rezultati su, kažem, ne bi dao završne ocjene i unaprijed, ali osjećao sam se puno bolje. Kod svih je poboljšanje u vratu, to znamo, ipak je atlas tu, ali kod vas je problem bio i s lumbalnim dijelom. Je li osjećate da je djelovalo i na lumbalni dio? Da, kod lumbalnog dijela uglavnom je bilo pri spavanju problem. Prošla je noć? Da, noć je prošla, kažem, morao sam se dignuti ujutro u 5, tako da nisam, obično te gobe osjećam ujutro kada se malo duže mi treba da ustanem, ali danas sam navio sat, tako da sam se probudio praktički i sna sam se digao, tako da, ali u svakom slučaju, sad vidjet ćemo sljedećih dana, ali vjerujem da će mi pomoći. A najbolje ćemo znati kad krenu utakmice u Njemačkoj, tada ćete najbolje znati je li ovo jedan bitan događaj u vašem životu. Da, to sigurno, ali ja uopće ne sumnjam u to.